Sponzor današnje utakmice je župnik naše župe, veličasni Mladen Gorupić, kojim se ovim putem najljepše zahvaljujemo. U četvrtoj minuti utakmice ekipa Poleta dolazi u vodstvo. Strelac pogotka igrač s brojem 14, Horvat Petar. Gore, Dino, napadni prostor. Bravo, dečki, bravo! Gule ti, gule! U 11. minuti nova promjena rezultata, na 2:0 povisio je igrač s brojem 2, Domen Štefanec. Može, može, Dino, putek, nosi. Ovako, počinu, Dino, putek.
Polovrijeme utakmice, rezultat 2:0 za ekipu Poleta. E to je to, bravo Mezga. Daj, vidi glava. Kraj utakmice, 2:0 za ekipu Poleta. Mi se još jedan put zahvaljamo sponzoru današnje utakmice, a to je župnik naše župe, veličasni Mladen Gorupić. Spomenimo i iduće 23. kolo, gostujemo u domašincu kod NK Dinama, dok se za 2 tjedna ponovno vidimo na domaćem terenu, kad je na rasporedu susjedski derbi sa NK Rudar Mursko Središće. Zahvaljujemo na posjeti, lijep pozdrav! Za Polet! Za Polet! Za Polet!